Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tu oko nas. Za kraj tjedna rezervirali smo cijeli spektar tema. A koje su to? Pogledajte u kratkom pregledu emisije. Totalitarizam ili svevlast politički sustav u kojem je vlast pod kontrolom jedne političke organizacije ili stranke koja ne prepoznaje granice svojih ovlasti. Totalitarne države su redovito organizirane kao diktature u kojima se suzbija i ograničava sloboda govora kao i sloboda tiska. S Milanom Paunom i Nikolom Tarletom razgovaramo o sudbinama ljudi iz Vukovara koji su bile žrtve totalitarnog sustava 20. stoljeća, a čije priče su, zahvaljujući našim gostima, ovjekovječene na filmskom platnu. Svjetska zdravstvena organizacija upozorava da svakih 8 sekundi u svijetu umire jedan čovjek uslijed posljedica štetnog djelovanja duhana. Prema procjenama u svijetu danas puši 1.300.000.000 ljudi, a blizu 6.000.000 ljudi godišnje umire od posljedica pušenja. U tjednu borbe protiv pušenja za vas smo pripremili jedan zanimljiv film. Svakako ostanite uz nas i ugodno provedite popodne uz emisiju Tu oko nas. Na samom početku idemo u gradsko društvo Crvenoga križa Vinkovci, gdje je od utorka započela podjela humanitarnih paketa za Slavoniju i Pounje 2 u okviru istoimenog projekta. Cilj je podjelom humanitarnih paketa ublažiti siromaštvo na području triju županija, i to Vukovarsko-srijemskoj, Brodsko-posavskoj i Sisačko-moslavačkoj. Uz pakete hrane potencijalni primatelji iz 5 prioritetnih skupina dobit će još pakete jaja i vreće krumpira. Ali više o svemu tome zna naša Helena Kostić. Sredstvima iz Fonda europske pomoći za najpotrebitije do krajnjeg cilja ublažavanja siromaštva na području Slavonije i Pounja. U okviru ovoga projekta mi želimo pomoći zapravo ljudima koji po 5 kriterija ispunjavaju, dakle, zahtjeve ovog projekta da bi dobili pomoć. U okviru ove pomoći bit će podjele 4 etape paketa hrane i jedna etapa paketa higijenskih artikala. Podjela paketa u okviru projekta Humanitarni paket za Slavoniju i Pounje 2 započela je prvog dana mjeseca lipnja. U skladištu Crvenog križa u Vinkovcima dijele se dvije vrste paketa. Paketa sadrži, znači, sve osnovne životne namirnice za jednog člana, odnosno za obitelj. Znači, tu su, ne znam, možemo od neki ulje, brašno, šećer, riža, tjestenina, mesne konzerve, i to su, recimo, taj paket za odrasle osobe. Paket B je namijenjen djeci do 14 godina. U njemu možemo naći, znači, kakao, instant napitak, žitne pahuljice, kukuruzne pahuljice, mlijeko, riža, isto tako, znači, neke životne namirnice, trajni proizvod kao pašteta i riblja konzerva. Za prioritetne skupine je u skladištu gradskog društva Crvenog križa Vinkovci osigurano 1870 paketa za odrasle te 650 humanitarnih paketa za djecu, što je gotovo 2500 paketa pomoći. Uz ove pakete, pakete A, dobije se i vreća krumpira od 5 kg, a evo, zahvaljujući podršci naše županije, Vukovarsko-srijemske županije, Agroklaster je također donirao i određenu količinu jaja koju ćemo podijeliti uz ove pakete. Koji je jutros već u 7:30 donirao tu određenu količinu, odnosno 18.000 konzumnih jaja. Više je ciljanih skupina kojima je namijenjena ova pomoć, od samaca i umirovljenika do obitelji s djecom i samohranih roditelja. Tko ima pravo na ovaj oblik pomoći, jednim dijelom zna Centar za socijalnu skrb Vinkovci, koji dostavlja popis osoba korisnika zajamčene minimalne naknade. I svaki u svaku podjelu čak se primijeti, ne znam, novi broj korisnika, odnosno ljudi koji su, ne znam, u težoj nekoj situaciji, jer mi imamo taj projekt, radimo kao široku lepezu, jer tu imamo 5 različitih kriterija koje pokrivamo. Znači, to je socijalni korisnici, obitelj sa troje ili više djece, samohrani roditelji sa, ne znam, troje ili više djece sa nekim ukupnim primanjima do 6.000 kuna, umirovljenici, samci. Građani Vinkovaca koji ostvaruju pravo na ovu pomoć pakete mogu podići u skladištu Crvenog križa u ulici Josipa Kozarca 10, a korisnici iz okolnih mjesta u svojim jedinicama lokalne samouprave.
Nositelj ovoga projekta je Gradsko društvo Crvenog križa Županja, a partnerske organizacije su također uz Crveni križ Vinkovci i Crveni križ Ilok, Crveni križ Vukovar, te iz Brodsko-posavske županije Crveni križ Slavonski Brod, Crveni križ Nova Gradiška i Sisačko-moslavačke županije Crveni križ Novska i Crveni križ Hrvatska Kostajnica. U okviru projekta za ublažavanje siromaštva na području triju županija bit će osigurano gotovo 37.000 paketa hrane i više od 9.000 paketa higijenskih potrepština. A kako riješiti sve veći kolaps u centru Vinkovaca? Pitanje to kojih posljednjih mjeseci zanima građane. Pješaci su u strahu od neodgovornih biciklista, ali i sve popularnijih električnih romobila. Biciklisti pak opominju da nema dovoljno biciklističkih staza, vozači automobila su ljuti jer im često u prometu smetaju i jedni i drugi. A mi smo provjerili što svemu kažu građani. Sve veću gužvu u prometu građani Vinkovaca primijetili su u središtu grada, kao i prometnu infrastrukturu koja ne prati vrijeme u kojemu je na cesti sve više drugih vozila, i to ne samo automobila. Biciklističkih staza nema dovoljno, često su preuske, a ako ih ima, ima ih pa odjednom nestanu. Tuže se građani. Jeste li možda primijetili sve veću gužvu u gradu što se tiče prometa? Naravno sam primijetio. Malo me čudi, Vinkovci su bez stanovnika, tako puno prometa, to mi malo zbunjuje. Pa kad ljudi ništa ne rade, samo se vozeju. Pojačane su gužve i kolone i čepovi prometni. Ali što me najviše smeta kao vozača i automobila i motora, nedavanje signalizacije pri skretanju, pri prestrojavanju. Jednostavno, jedan dio veliki, reću 80%, ne režmirati nikako. Jesam puno pješaka, puno biciklista, koje bi najradije malo, kako se ono kaže, preodgojio, jer one su najveći problem u ovom gradu. Biciklisti su takozvana slabija strana u odnosu na motorizirana vozila, pa su stoga u većoj opasnosti od ozljeđivanja i zadobivanja teških tjelesnih ozljeda. No biciklisti su ujedno i opasno za pješake, jer su u odnosu na njih jača strana, a nerijetko biciklom sruše ili udare pješaka. Biciklisti su najugroženija skupina s tim što oni su i najopasniji, ubedljivo su najopasniji. Baš vidim masu puta za dlaku, što se ono kaže, da vozač zakoči, da nekog ne slomi, ali to je stvarno katastrofa. Da ne kažem nedavanje ruke kad skreće i ševuljanje, što mi kažemo, pa gledaš samo da ga ne izbjegneš, nema Bože da ti padne pod auto. Ste doživjeli kakvu prometnu nesreću? Nisam. Hvala Bogu, još nisam. Ovdje je splet 6 škola. Nemamo biciklističku stazu u Genišerove ulici. Splet 6 ili 7 škola, lagaću. I mi sad kad izlazimo iz dvorišta, ja moram gledati, dobro da me neko neće udariti. Me 2 puta udarili. Zarotirali su me. I šta će to s djeca? Ima puno stvari koje treba ispraviti. Znam da ne može sve na jedan put, ali barem prioritet dati ovdje gdje ima 6-7 škola. Vinkovci su stari grad i ono je gotovo nemoguće napraviti nekakav obilježak kud bi se biciklisti kretali, a s druge strane, s obzirom da ja vozim auto, vidim da ulijeću, gledaju ko muhe bez isporednih ulica, ne gledaju ni lijevo ni desno. Onak se nauče prometnoj kulturi pa će im život biti manje ugroženo. Sve popularnija vozila u prometu postaju i romobili. Prijevozna sredstva koja su do jučer vozila samo djeca. Postojeći zakon o sigurnosti cestovnog prometa donesen je prije malo više od godinu dana, ali iako su na gradskim prometnicama već tada bile 1000 romobila, novim zakonom nije reguliran status tih malih vozila, koja mogu razviti brzinu veću i od 30 km na sat. Ja kao vozač motocikla, bilo 50 kubika ili više, ja moram imati opremu. Kacigu, vozačku, A kategoriju, međutim on ne, niko ništa, on nema. Kacigu, vjerojatno nema ni vozačku, pretpostavljam. Je malo opasno na cesti. Zašto mislite da je opasno? Pa opasno je zato što ne možete manevrisati s tim kao sa biciklom. Ipak je to na 2 točkića, to malo brzo ide i treba čovjeku malo duže vremena da se privikne na to. A čim se kupi, odmah na cestu. E, to već nije dobro. Oni moraju shvatiti da na Vinkovićkim ulicama oni baš nemaju puno prostora. Nije tu niko kriv, ni policija, ni grad. Jednostavno, kad su se radili ceste, niko nije ni pomišljao na to da bi moglo nešto biti. Ceste su rađene, ko zna, prije 50. godina. Romobili koji strahovito brzo idu, bez ičega, kroz park, po stazama,
niko nikog ovoga ne pita za ništa, ali može doći do teških povreda. Mislim, djeca su tu i tako dalje, to sve zuji pored kroz čitav grad. Jedino opravdanje da vas malo nasmije može biti možda i korona isto u pitanju. Ljudi su poslije 2 godine maski i ostalog prolupali. Problemi koji tište sudionike u prometu treba rješavati, ali jasno je da se ne mogu riješiti preko noći. Do tada bi vozači, ali i pješaci, morali shvatiti da bi pješačke zone trebali uz poštivanje prometnih propisa i odgovorno dijeliti. Nakon priče o prometu selimo se u 20. stoljeće, u kojem su mnogi ljudi radi različitog mišljenja i izrečenog stava nerijetko noću samo nestali. O totalitarnim režimima kao i sudbinama ljudi iz grada Vukovara u totalitarnom sistemu razgovaramo s Milanom Paunom i Nikolom Tarletom. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Nedavno ste snimili jedan jako zanimljiv dokumentarni zapravo film. O kakvom filmu se ovdje radi? Film se zove Komunistička partija Jugoslavije i Vukovar, od nastanka do nestanka. Obuhvatili smo gotovo 100 godina povijesti Vukovara i partije i njihovom međusobnom odnosu. Naime, danas samo stariji ljudi znaju taj podatak da je Komunistička partija Jugoslavije osnovana u Vukovaru. Bilo je to na 2. kongresu 1920. godine u 6. mjesecu, dakle prošle godine je bila 100. godišnjica. Ti su kongresi prije rata redovito obilježavani u Vukovaru svake godine. Sada zadnjih 30 godina se Vukovar srami toga dijela svoje povijesti. Mi smo smatrali da to zavrjeđuje s jednim kritičkim odmakom od 100 godina ponovno progovoriti o tom vremenu. Dakle, Socijalistička radnička partija Jugoslavije je na 2. kongresu u Vukovaru 1920. godine promijenila ime u Komunistička partija Jugoslavije, tako je ona zapravo nastala, i jedan veliki zaokret je napravila. Ona je odustala od parlamentarne borbe, dakle od djelovanja u demokratskom sustavu, i založila se za revolucionarni pristup, dakle za revoluciju po uzoru na ruske boljševike. Namjeravali su to pokrenuti i u Jugoslaviji, u čemu nisu uspjeli. Evo, nakon ove kratke lekcije o povijesti, zanima me, znači, vi ste zapravo došli na tu ideju da napravite film zapravo? Ideja je došla iz udruge Humanitarno-kulturni braniteljski centar Vukovar, čiji je predsjednik kolega Nikola Tarle, i oni su predložili da se snimi takav film. Ja sam se prihvatio pisanja scenarija i potom i redateljske palice u filmu. Koliko vam je zapravo onda trebalo od te začetne i početne ideje da napišete onda taj scenarij, zapravo da cijeli film se na kraju snimi i doživi svoju premijeru? Trebalo je proučiti povijesnu građu koje ima jako puno, ali trebalo je kritički to sve vrednovati, a još je teži zapravo posao bio na pronalaženju relevantnih sugovornika od 2. svjetskog rata pa do 1990. godine. Tu film završava s početkom Domovinskog rata, jer su rijetki još među živima. Ipak smo uspjeli nekoliko osoba naći iz vremena 2. svjetskog rata i poraća, tako da imamo i žive sugovornike u filmu. Odmah ću pitati kako ste zapravo onda pronašli te sugovornike. Koliko je to zapravo bilo kompleksno? Rekli ste da je zapravo, ali gdje ste ih pronašli? Pa pronašli smo i u Vukovaru, jer ja sam Vukovarac i znam dosta i prije rata i sada ko je živ, i poznao sam mnogo ljudi i sa njima smo razgovarali, tako da nije bilo problema. I bilo je neki koji su odustali, nisu htjeli, ali ovo što smo pronašli, što su pristali, sa njima smo izvršili razgovor. Inače, nije baš bilo jednostavno, a cilj ovog filma, cilj je, jer u Vukovaru, budimo iskreni, Vukovar i dan danas živi na laži. Ovi sada što su na vlasti i pri vlasti, oni znaju za Vukovar od 95. dalje ne znaju. A Vukovar je daleku i burnu prošlost imao i prije. Što ste onda zapravo htjeli? Prikazati zapravo povijest? Htjeli smo prikazati zadnjih 100 godina života u Vukovaru. Bez obzira na sisteme, režime i to već općenito. Da obuhvatimo
od 1920. do 1991. do demokratskih promjena. Znači, što je Milan rekao, u Vukovaru na kongresu je stvorena komunistička partija imenovana, a u 6. mjesecu 1991. je za nas prestala važiti ili postojati kad su vukovarski vatrogasci sa radničkog doma skinili crvenu zastavu i petokraku i bacili u Vuko. Pričali ste o dokumentaciji zapravo isto. U filmu ste potkrijepili zapravo i dokumentacijom. Gdje ste nju pronašli i koliko je zapravo ona bila komplicirana za naći? Pa u relevantnim ustanovama, dakle našem vukovarskim državnom arhivu, gradskom muzeju, knjižnici, da, ali i u Zagrebu. Uh-huh. Tamo smo pronašli u filmskom arhivu i dosta snimaka Vukovara iz 50-ih, 60-ih, 70-ih, 80-ih godina, tako da je pogotovo starijim Vukovarcima taj dio filma sigurno jako zanimljiv jer gledaju Vukovar iz vremena svoje mladosti. Da. Kad smo govorili o sugovornicima, moram napomenuti da mi smo namjeravali film još prošle godine završiti i prikazati, međutim korona nas je u tome usporila i onemogućila djelovanju. Tako da od tih sugovornika već je dvoje preminulo do današnjega dana, nisu dočekali premijeru filma. Kada pričamo o financijama, koliko je tu bilo prepreka zapravo? Jeste uspjeli sve financijski od početka do kraja zapravo s lakoćom? Pa, mogu kazati da nije bilo neke velike poteškoće. Tu nam je županija pomogla, pomogla je HVIDRA Zagreb, pomogla je općina Lovas, općina Bogdanovci, tako da, da smo se uklopili u, u te financijske troškove. I ne, nismo nekih troškova velikih imali. Imali smo jednu općinu koja je trebala pomoć, pa je slagala i ne bi je želio imenovati i tako. A što se tiče samog ovog filma, tu je bilo jako velikog rada, putovanja. Mi smo imali snimanje u Beogradu, u Varaždinu, na raznim mjestima, na, na raznim lokacijama. Tako da smo pokušali ljudima da pogledaju, da vide činjenično stanje kako se živilo u Vukovaru. U Vukovaru se u početku živilo i loše i dobro. Pred sam rat nije bilo loše dok nije Borovo počelo propadati, Vutex propadati, dok nisu došle promjene kad je 4. kongres Saveza Jugoslavije raspao se, onda je krenilo više partijski sistem i krenili smo u naš vjekovni san da stvorimo našu državu Hrvatsku. Koliko ste samo bio, samo malo bi vam još rekao. I što nas je ponukalo? Ponukalo nas je što sam rekao malo prije da Vukovar živi laži. I to ću vam, i u filmu će, se može uvjeriti. 90. godine kad su demokratske promjene bile, u Vukovaru Hrvatska uopće nije pobjedila. Hrvati su obje ručke ratnog zločinca Dokmanovića stavili na vlast. Sad njihova djeca, sad su oni veliki domoljubi i pretežno su svi u HDZ-u i žele vlast. Znači, naučili su od roditelja koji su četnika, Srbina dostavili na vlast, pa sad bi oni da preuzmu to. I to mi je bio cilj da dokažemo ovim novo lažnim domoljubima da vide istinu kako je bila. Jeste li zadovoljni onda na kraju sa krajnjim rezultatom? Jeste zadovoljni? Apsolutno da sam zadovoljan i to se pokazalo 2.6. na premijeri. Imali smo dosta posjetitelja, međutim bili smo ograničeni radi ovih mjera, inače bi bila puna sala. Znači li to zapravo da upravo takve teme ljudi vole i žele gledati na filmskom platnu? Dakle, ono što sam rekao, ljudi su, Vukovarci su prvenstveno gledali slike i vrijeme svoje mladosti. I to ih je jako dirnulo. Rijetkost je vidjeti na premijeri dokumentarnog filma ljude punih očiju suza. Upravo se to dogodilo. Na igranim filmovima je to uobičajeno, ali u dokumentarnom baš i ne. Dakle, bili su dirnuti i s tim slikama i događajima u kojima govorimo i načinom na koji govorimo. Dakle, ja bih htio reći da je film
objektivan, on ima objektivan pristup, nije mu cilj veličanje partije i njenih dijela, nije mu cilj antikomunizam i blaćenje. Dakle, to prepuštamo svakom gledatelju neka izgradi svoj stav temeljem povijesnih činjenica i dokumenata koje u filmu iznosimo. Iznesena je kronologija, rekao bih, jedna spirala zla se osjeti u filmu. Dakle, od tih početnih događanja jedno zlo proizvodi drugo zlo. Dakle, prvo imamo diktaturu, počinje Jugoslavija, prva Jugoslavija, Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca u nekom parlamentarnom demokraciji. I onda počinje ta spirala zla, dolazi do raznih zločina i kralj Aleksandar uvodi osobnu diktaturu, pa imamo jedan totalitarni sustav njegove vladavine, jel? I ubojstava i raznih, jel, drugih nesreća. Onda dolazi vrijeme Drugog svjetskog rata, imamo opet jednu diktaturu fašističku i žrtava koje su nastale u tom vremenu. Iza toga dolaze komunisti na vlast, uspostavljaju opet jednopartijski sustav, opet totalitarizam nedemokratski, i onda opet imate spiralu zla, ljudi koji u tome imaju nesreće razno razne, dakle i one životne, i da ostaju bez posla i tako dalje. Baš me zanima upravo to, ta svjedočanstva zapravo tih ljudi. Što su zapravo ljudi u dokumentarnom filmu rekli? Kakve su to sudbine ljudi? Pa mi imamo najranija svjedočanstva su iz vremena Drugog svjetskog rata. Dakle, imamo svjedočanstva ljudi čiji su najbliži, rodbina je stradala, streljani su na Dudiku. Da. Imamo jednog pukovnika JNA koji je u proboju Srijemskog fronta sudjelovao, dakle oslobađao, kako oni kažu, Vukovar. Govori o tome dijelu. Zatim imamo odmah iza rata, iza 45. svjedočanstva ljudi kojima su njihovi najbliži stradali u čistkama koje su komunisti provodili čim su došli na vlast. Tu je recimo najugledniji biskup Mrzljak iz Varaždina, čiji je otac Josip Mrzljak, čiji je otac Ivan Mrzljak ubijen u travnju 45. godine, nikada nisu pronađeni posmrtni ostaci. Meni je recimo iz toga vremena najpotresnije svjedočanstvo o tada dječaku koji je imao 12 godina, Wagneru, koji je bio zatvoren sa svojim bratom i ocem u koncentracijskom logoru. Kao njemačka obitelj su tamo bili zatvoreni, 2,5 mjeseca tamo proveo, otac mu je i preminuo u logoru. Dakle, kad vidite da danas, dakle, jedna istina o kojoj se šutilo u vrijeme komunizma, zato nismo smjeli niti znati da su i djeca od 12 godina bila u logorima. Jesu li bili ljudi zapravo skeptični kada ste iznijeli zapravo ideju cijelog ovog filma? Ili ste, gdje god ste naišli, ste dobili zapravo otvorena vrata i... Pa gdje god smo otišli i obratili se, svuda smo dobili otvorena vrata. Prva otvorena vrata naša udruga je dobila od gospodina Bože Galića, župana, što ga mi kažemo legende. On je prvi bio za suradnju i on je pomogao, i bilo gdje u kojoj ustanovi u Vukovaru, svakdje su vrata bila otvorena. Kod Vukovaraca, ovi koji znaju tu povijest i to. A kod ovih mađidi koji ne zna i povijest, nismo ni išli. Što se tiče same ekipe, koliko vas je zapravo bilo, koliko vas je sudjelovalo na stvaranju filma? Svaka filmska ekipa broji mnogo ljudi. A ja bih istaknuo najbitnije. Scenaristu i reditelja Milana Pauna, snimatelja i montažera Joakima Erdeljija, glazbenicu, urednicu glazbenog filma Nikolinu Tokić i ton majstora Nedeljka Simeunovića. Sad je bilo i ostalih pratećih tehničkih tih sudionika, sad da ne nabrojamo, ovo su najključniji ljudi koji su doprinijeli za ovaj film. Osim korone koja vas zapravo usporila, i sami ste rekli, nije bilo nikakvih drugih poteškoća zapravo? Pa bilo je poteškoća i u pronalaženju sugovornika.
onih koji su bili akteri te komunističke vlasti, a danas su živi i nekako se srame tog dijela vlastite prošlosti i oni nisu bili voljni sudjelovati. Međutim, našli smo nekoliko osoba koje su bile na položajima, ne u izvršnoj vlasti, ali u zakonodavnoj. Recimo imamo Ružicu Čeruviju koja je bila zastupnica u Jugoslavenskom parlamentu i Hrvatskom saboru u nekoliko mandata. Jeste li vi zapravo isto, evo ga, pitaću vas, zadovoljni sa krajnim rezultatom? Pa ja jesam zadovoljan s onim što smo napravili, uvijek se može bolje, da, ali na gledateljima je da je ocijene film. Vama ovo nije zapravo prvi film koji ste niti režisirali, pa niti režirali? Meni osobno je. Udruzi nije. Udruga već ima ranije snimljena dva filma. Ima film Pet zapovjednika obrane Vukovarskog sajmišta, jedan kraći film o Hrvatima u Rumunjskoj. Da. Ja nisam u početku želio režirati film, ja sam samo pisao scenarij, da, to mi je nekako uz moj posao novinarski prirodnije, međutim, stjecajem okolnosti, sam se prihvatio ovo i toga posla. Znači li to da vas možemo možda vidjeti da režirate i možda neki film u nastavku ili neki drugi možda za koju godinu? Pa ne znam smijem li otkrivati planove, ali postoji, već pripremamo se za novi film. Tema bi bila o istaknutim slavonskim i srijemskim časnicima, visokim časnicima, najviše u Austro-Ugarskoj vojsci kroz 3 stoljeća. Radi se o istoj ekipi? Da. Istoj ekipi, ne mijenjamo. Kad je dobro nešto, to se ne mijenja. Samo bih htio spomenuti u ovom sad zadnjem filmu u Vukovaru, dokumentarnom. Zanimljiva je tema vođa radničkog pokreta, Stjepan Supanc, koji je ubijen prije 100 godina. Njega su 4 puta prenosili i sahranjivali. Prvo kad su ga ubili, sahranili su ga, nisu smjeli muškarci dolaziti, svećenik, župnik je odbio sahranu. Pa poslije kad su partizani došli, premjestili su ga. Pa su ga komunisti premjestili i na zadnjega je bivši gradonačelnik Željko Sabo stavio na groblje katoličko, neku malu grobnicu, bez natpisa, bez ničega, stavio ga kao psa. A ipak SDP je nasljedni komunističke partije. To je sramota od Sabova i od SDP-a kako su ga sahranili. Koda im je bilo teško da su pitali bilo kojeg Vukovarca, daj 100 kuna da napišem ime, da se zna ko, svaki bi Vukovarac dao. To je žalosna i sramota od Sabova i SDP-a. Pa je se što promijenilo nakon svega toga? Ništa, sve je ostalo. Ja vjerujem da gradonačelnik Penava ni ne zna gdje je grob. A pitanje je da li zna koji je Stjepan Supanc. Tako da se Vukovar nije ništa promijenilo, osim nekih drugih interesnih skupina. A ovo što se tiče, mi smo u pripremi, već imamo ekipu i arhivu časnicima Slavonije i Srijema. To znači obuhvat bili bi od Slavonskog Broda do Zemuna i Petrova Radina. Zanimljiva. Mnogi mi, kad kažem mi, onda nisam ni ja znao mnogim visokim utjecajnim časnicima u Austro-Ugarskoj. Znači film je već zapravo u pripremi? U pripremi je, međutim... Scenarij ili što, u kojoj fazi je trenutno? Sve je tu scenarista, sve radimo, nećemo otkrivati sve, ali tu će nam biti malo poteže za financije. Jedino sad novi župan, gospodin Deks, ako bude malo pomogao, obratili smo se na ovaj fond kod županije, međutim, gospođa Karlić nema sluha ili ona ne zna što to znači povijest i to. Kad pogledate sve regije, svi imaju povijest i prikazuju povijest. Naša županija, a općenito i Hrvatska, slabo ima dokumentarnih programa o povijesti. A mi smo sad, naša udruga je se orijentirala baš na povijest. Da radimo, da prikažemo povijest ovog grada. Pa vidjeli smo na premijeri i sami ste rekli zapravo da ljude to i zanima. S obzirom koliko ih je došlo, takve teme su očito... Pa, teme su zanimljive. Naša udruga je radila do sada 2 filma. Jedan film, to je vaša televizija, oba dva je prenosila, Karaševski Hrvati, koji su jedna od najstarijih dijaspora. Oko 850 godina su u Rumunjskoj. Drugi film smo radili za pobjednici sajmišta koji je prošle godine prikazan na Pulskom festivalu. A ja vjerujem da će i ovaj film biti na festivalima. Baš sam htjela pitati, planirate li ići sa tim filmom na neke filmske festivale ili...
Pa na Pulski sigurno nećemo ići zato što su se promijenili uvjeti. Naime, od ove godine Pulski festival više ne prikazuje dokumentarne filmove, samo igrane. Dakle, na Pulski sigurno nećemo, ali prijavili smo na Sarajevski filmski festival da prijave još nisu počele sigurno za Zagrebački, dok i od druge regionalne ili možda u istočnoj Europi festivale sigurno da. Očekujete li možda kakvo priznanje onda ili... Pa mi ne radimo to za priznanje, dakle nas zanima tema, zanima nas Vukovar i reakcije Vukovaraca, to je naša publika zapravo. Sad koliko će to biti sa strane zanimljivo, mi se ne bavimo nekim općim i univerzalnim temama koje bi bile zanimljive, ne znam, u Poljskoj. Dakle, mi se bavimo lokalnom poviješću Vukovara i ovoga kraja. Da. Dobro bi bilo najveće priznanje da se film prikaže na festivalu, a o nagradama ne razmišljamo. Jedno veliko je priznanje što smo mi imali prošle godine u Puli, da je film uvršten i da je prikazan. Tako bi želili i za ovaj film, to bi nam bio najveće priznanje. Eto ga, hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Želimo da što više festivala obiđe vaš film. A svako priznanje je samo još ona šlag. Šlag na torti. Hvala i vam. Hvala. A u Hrvatskoj je najmanje svaka treća odrasla osoba pušač. A procjenjuje se da od bolesti vezanih uz pušenje godišnje umire više od 9000 ljudi ili gotovo svaka peta umrla osoba. Procjenjuje se da u Hrvatskoj od posljedica pušenja godišnje umire oko 14000 ljudi, što znači da Hrvatska svake godine gubi jedan grad veličine Makarske. Liječnici upozoravaju kako nikotin iz duhanskog dima izaziva ovisnost, a pušenjem se znatno povećava rizik od nastanka bolesti srca i krvnih žila. Za 50-ak sastojaka duhanskog dima, pretežito iz katrana, dokazano je da imaju kancerogeno djelovanje. Danas se smatra da je pušenje glavni rizični čimbenik za razvoj raka bronha i pluća, grkljana, ždrijela, usne šupljine, jednjaka bubrega, mokračnog mjehura, gušterače, a i rak vrata maternice i neki oblici leukemije češći su u osoba koje puše. Dakako, problemi i s drugim ovisnostima sve su veći, naročito kod mladih. A u tjednu borbe protiv ovisnosti srednjoškolci su napravili jedan jako, jako zanimljiv film. Pa idemo ga pogledati, možda nekoga upravo potakne da se sa svojom ovisnošću stane na kraj. Ivona, vrijeme je očena. Evo, dolazim.
Ivona! Ivona, imaš li plan za ispravak ocjena? Kako da ne? Bravo! Od 5! Ivona, što je to? Ne mogu vjerovati kakav je ovo nered, pa tako se jedna dama ponaša, znači ja ne mogu vjerovati, jesi ti na druge? Ej, tebe mi je dosta! Kako je to ponaša? Na šta ja ličim? Marija! Dora! Profesorice! Bilo tko! Pet posto! Gdje mi je punjač?
Ovako su to srednjoškolci simpatično zapravo obuhvatili većinu ovisnosti koje danas muče mlade. A ako spadate u bilo koju skupinu od ove, evo ga, možda vam je ovo bio jedan dobar i lijepi, simpatičan zapravo poticaj da stanete na kraj sa nekom od ovisnosti. To bi bilo to zapravo od nas za ovaj tjedan. Mi se vidimo ponovno u četvrtak u 16 sati sa zanimljivim gostima i još zanimljivim temama. Do tada ostanite uz program Vinkovačke plave i doviđenja. Ugodan vikend!